Evo, čuli smo i najnovije vijesti. Mi otvaramo i prve razgovore u studiju, u svjetlove ove rasprave, odnosno ispitivanja, propitivanja glavne državne odvjetnice na Saborskom odboru za pravosuđe. Moj gost je odvjetnik Ljubo Pavasović-Visković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dakle, evo glavna tema na Saborskom odboru je oporbeni zastupnici rešetaju glavnu državnu odvjetnicu zašto nije ništa učinila po pitanju poruka koje su prošli tjedan izašle, a tiču se najbližih premijerovih suradnika. Idemo to prvo razjasniti. Po vama ima li u tim porukama kaznenog dijela, trgovina, utjecajem i tako dalje? Dakle, u onome što je dospjelo u javnost ja ne vidim neko očito kazneno dijelo. Dakle, to je sasvim sigurno neka substanca iz koje bi se dalo istraživati i gledati da li se tu doista nešto još dogodilo dodatno. Dakle, sasvim sigurno je bilo razloga za nekakve ne baš pretirano duboke izvide, međutim, Teško je očekiva da bi naše državno odjetništvo, dakle prvi krug suradnika oko premijera Plenkovića, stavljalo pod mjere nadzora, dakle da bi ih prisluškivalo i to nije zapravo realno temeljen onoga što u ovom trenutku imamo. Dakle, ono što sasvim sigurno imamo, imamo nešto što je razlog za političku odgovornost, ali kako se s tim ne bavim, niti me to pretjerano zanima. Što se tiče kazano pravne, pravnog dijela zbog kojeg sam ovdje, tu postoji nekakva naznaka da možda postoji nešto, ali kažem, pre slabo da bi se prve ljude do premijera Plenkovića stavljalo pod mjere nadzora. I pod istragu. Tako, e, idemo sad usporediti. To nije lako, jel? Nije lako, dobro. A opet vidimo da je upravo ovo državno odvjetništvo i uskok uhitilo ministra na dužnosti Horvata. Tako, ali to je radio uskok. Dobro. I to je od strane premijera bilo prepoznato kao vrlo jedna negativna stvar i kao doslovno atak na hrvatsku demokraciju, što je, mislim, bilo apsolutno ispod razine koju bi od njega čovjek očekivao i tako da je i tamo i tada poslana jedna poruka Dorhu koja po meni nije dobra. Aha, mislite da je stavio granicu i zašto. Pa rekao je neke ne stvari, dakle čudom se čudio kako se, zašto, kako, šta, on kao pravnik bi trebao znati bolje da je tada ipak bilo u svim tim stvarima supstance dovoljne da se krene sa kaznenim postupkom. Idemo još usporediti poruke koje su izašle u javnost bivšeg ministra Aladrovića i potpredsjednika Vlade Miloševića koji su završili pod istragom i morali otići iz Vlade s porukama koje su dakle prošli tjedan izašle. Kolokvijalno se kaže one su vrlo slične u čemu je to razlika one jesu slične, međutim vi ovdje u ovim porukama, bar ovo što sam ja vidio, nemate nigdje da je ta priča završena. Dakle, nemate nigdje izrazito traženje. Imate slanje imena, imate pitanje šta je s ovim. Ali vi u tim porukama nemate gdje neko piše izvoli mi zaposliti ovoga i daj mi zaposli ovoga i da ovaj recimo eventualno odgovara o nema uvjete pa da se tu zavrti nekakva priča. Jel? Dakle, samo po sebi ovo za kazneni postupak nije. Dakle, sasvim sigurno za daljnje izvide je. Dobro, i Dorh je rekao u svojem priopćenju neki dan da su dodatni izvidi u tijeku, a pravda se kao puno je tih milijuni stranica poruka, valjda treba to netko sve iščitati pa onda... Ili mislite da je to neki njihov alibi u tom trenutku? Dakle, to je s jedne strane je ali Međutim, Dorh je katastrofalno kadruski podkapacitiran. Dakle, godinama se smanjuju sredstva za Dorh. Dakle, manjka im ljudi, malo je ljudi u malo je ljudi na državnim odjetništima, općinske razine. I to je donekle opravdanje koje je plauzibilno. Dakle, ja Znam da ih ima premalo i nije za da imaju kapaciteta da tri milijuna stranica materijala koji je pronađen u tim pretragama mobitela tako lako ajmo to pod navodnicima reći provare. Kada je riječ o svjedočenju, odnosno danas ispitivanju o Zlate Hrvoj Šipek na odboru, ona je na pitanje Mirela Ahmetović, političke tajnice SDP-a i zastupnice te stranke, rekla da i ovakvu sjednicu smatra pritiskom na rad Dorha. Jer da se očekuje da Dorh pokrene neke istrage koje oporba Ovako, zlata Hrvoj prebola. Šipek je plaćena da odoljeva pritisima. Dakle, ona je plaćena da bude pod pritiskom, da bude pod pritiskom javnosti, da javnost postavlja pitanja, da politički akteri ove zemlje postavljaju pitanje jer je to njihov posao. A ona isto tako je plaćena da odgovori u onoj mjeri u kojima može odgovoriti, međutim buniti se da se sad radi o nekakvom izvarednom pritisku koji prelazi okvire, mislim da nije uputno. Jel? S druge strane, se ne sjećam se takvog njenog odgovora na one komentare premijera Plenkovića na hapšenje Kor Horvata Ladrovića i ovaj još je i ovoga miloševića je, da. dakle kada su oni dignuti tada je isto bilo nekakvih političkih poruka koje bi se mogle tumačiti pritiskom pa ona nije odgovorila na taj način dakle očito gospođa ima jedan osobiti senzibilitet za pritiske koji dolaze sa oporbe dobro nju u parlamentu bira vladajuća većina pa je možda s tog aspekta pažljivija u ocjenama odnosno porukama Dajte, koje zlata šalje šipek jedna iskusna i sasvim dobro. sigurno pametna žena koja jako dobro zna šta je njen posao njen posao u ovoj konstelaciji snaga je da se ne dogodi ništa tako da njen mandat možemo posmatrati kao jedan, jednu hibernaciju državnog odjetništva u kojoj se ne događaju nikakvi pomaci ni napred, niti pretirano nazad i mislim da ona to jako dobro razumije. A, mislite dobro da je to njen posao. Pitali su oporbeni zastupnici zašto nije bilo istrage ili zašto nema istrage protiv AP-a i ovih suradnika. Sad imamo i prepisku Rimac i Žalac, imamo ove druge poruke, pa je rekla da dozvole zastupnici da nešto ostane u domeni tajnosti istrage. Dakle, istraga protiv AP-a je politikanska bezvezarija i svega onoga što skupa što smo, šta smo vidjeli, što se tiče istrage i stavljanje nekakvog AP-a pod istragu, tu nema ništa. Dakle, to je jasno ko dan. Druga stvar, svi jako dobro znamo u nekakvom ovom našem prostoru da je premijer Plenković jako pažljiv da se ne uvede, to jest, ne uvuče u to klientelističko kolo i mislim da sve ove priče teško da vode do njega. Ono što je njegov ključni krimen je što on dopušta i tolerira da se neke stvari u njegove bliskoj okolini događa i što on ne vidi u tome problem. Kažem, ovaj komentar koji sam malo prije spomenuo na hapšenje Aladrovića i Horvata govori sve o tome. Kada je riječ o Rimac i Žalac, koliko je tu, ako sad pretpostavimo, ne možemo znati da možda... U stvari idemo ovako, kome su sve dostupne te poruke? Dorhu, policiji, obrani... Tu se isto mistificira jako Dobro. puno i svaki put kada nešto iscuri u javnost se buni onaj kome to ne odgovara. Međutim, to je uvijek dostupno dovoljno broju ljudi da će uvijek nekome biti u interesu da se to pusti u javnost. I raditi veliku priču od toga jednostavno je neozbiljno. Dakle, te poruke su u trenutku kada optužnica se podigne i kada postupak krene u tu svoju takozvanu fazu optužnog vijeća, tu više tajni nema. Dakle, niti istraga nije tajna, da se mi razumijemo. Istraga je nejavna. Dakle, netko tko pušta takve stvari koje postoje u istražnom spisu ili kasnije u spisu kada se podigne optužnica, ko pušta takve stvari vani, ne radi ništa što je zabranjeno. Ne dakle, radi kazneno djelo. Ma ne radi kazneno djelo. To su smiješne konstrukcije. S druge strane meni kao branitelju koji put ne odgovara kada neko pusti nekakve dokaze u javnost koji nisu u prilog mojoj ovaj obrani, međutim koji put mi odgovara da neke stvari dođu u javnost i sada je licemjerno. Se bunite danas se bunim, a sutra se neću buniti. Dakle to je biznis koji tako se koji tako traje već 30 godina i o čemu ljudi pričamo. Dobro, ali gledajući iz konteksta obrane Rimac i žalac idu li njima u koriste poruke koje su izašle, one Ma na njima... neki način upućuju na to da se za neke stvari pitalo premijera, a opet nije decidirano do kraja da je on tu išta Ma nije dogogorio. jasno, nije jasno prvo... A s druge strane i one ga... ispadaju u jednom svjetlu koje sigurno Dakle, one ispadaju u jednom katastrofalnom svjetlu. Zapravo cijela naša politika ispada jedno kokošarenje bez kraja i konca i da. ono što se zapravo vidi iz Iz tih poruka je zapravo najkatastrofalnija za našu nekakvu političku scenu jer vidiš koja je razina zapravo cijele te priče. S druge strane, onome što je isurilo vani, a ponavljam, to je dio sudskog spisa i to je nešto što postoji u spisu ja ne vidim da bi tu se nešto moglo zalijepiti naročito važnoga za Plenkovića dakle sasvim sigurno je on konzultiran o nekim stvarima međutim na koji način je nešto njemu predočeno Šta je njemu rečeno, šta je od njega traženo, to mi sve skupa ne znamo i mislim da je to nešto što naravno u političkom smislu će oni kojima odgovaraju koristiti, ali kazano pravne substance zapravo nema. Dobro kada je re, riječ... Dakle ja osobno, mm -hmm. ja osobno sumnjam da bi se stvarno Plenković sveo na razinu istih poruka i da bi on bio u nekakvom krugu osoba koje politiku i ono šta političar treba ražditi, raditi, doživljavaju na taj način. Dobro, vidjet ćemo što će još eventualno dalje curiti, ali kada je riječ o uredu Europskog javnog tužitelja, mm -hmm. odnosno tužiteljice, ona je podigla dakle, optužnicu u slučaju i Rimac i Žalac, ako se ne varam. E, odnosno u slučaju Žalac. U slučaju Žalac, je slučaj Tako je, proizašlo je iz slučaja Rimac, su mm -hmm. otkrivene ove poruke, ali slučaj Rimac je slučaj mm -hmm. uskoka i dolga. To je slučaj uskaka, da. Tako je, to se ne tiče europskog novca. E, može li tu doći do proširenja optužnice ili što je europska javna tužiteljica tu zaključila? Je zaključila kada je riječ o tom famoznom Dakle, naravno da uvijek može tužitelj disponirati sa optužnicom, pokretati nove istrage, otvarati nova pitanja i to nije nikad priča koja je gotova. Dakle, ukoliko neko tijekom raspare progovori svijedo kaže nešto novo, optuženik se brani nova ili na ovaj ili onaj način, to su sve modaliteti koji otvaraju nekakve nove stranice te, te priče i naravno da je moguće da se tu otvori još što šta novog. Da, idemo još zaključiti e, sa Zlatom Hrvoj Šipek, e, naš uskok ili DORH je imao ove poruke one su dostavljene evropskom javnom tužitelju Tako u je. kontekstu ovog procesa za softver um. Ali i poruke, je li tu trebao DORH nešto? Dobro, vi ste već rekli da vi ne vidite tu. Dakle, DORH je, dakle, je sasvim sigurno. Dakle, DORH je sasvim sigurno temeljem poruka koje ima, Dobre. trebao napraviti određene izvide. Mi ne znamo da li ih je napravili ili nije. Dobro, oni kaže evo kao izvidi ti jesu. Ma dakle ovako nešto, ću da. vam reći, DORH sam po sebi vjerojatno nije USKOK sam po sebi vjerojatno je. Dakle, tu se uh -huh. podsjetimo činjenice da su i Zlata Hrvoje i Vanja Marušić ipak u jednom trenutku se profesionalno razišle i da USKOK tu vodi, ajmo to tako reći svoju politiku, DORH svoju politiku koje su vrlo često suprostavljene. To nije dobro, to je katastrofalno, ali je tako kako je. Tako da ja vjerujem da se tu nešto događalo Dobre. i nešto radilo. Međutim, poruka koja je opet ponavljam poslana nakon Aladrovićevo i Horvatog uhićenja, mislim da je DORH-u bila potpuno jasna i da je iz te poruke iščitan da se prestane talasat po pitanju ministara, osim naravno ako nije nešto što DORH ne može preskočiti. Da. A ovo sve skupa je substanca koju je lako preskoči. Dakle, nećete ti niko profesionalno zamjeriti jer e, jednostavno nema dovoljno, kažem, mm -hmm. za političku odgovornost, sasvim sigurno ima, ali za kaznenu pravnu mi to samo po sebi nije toliko teško. Ono Dobro. što je, ono što je mm -hmm. ključno, recimo danas u tom izvješću koje, koje je spominjala gospođa Hrvoje Šipek, je podatak da država iz nekog razloga, iz godine u godinu troškovi života rastu a država sve slabije i slabije financira državno odvjetništvo. To, to, to je ključni problem, to je ključno pitanje zašto se to događa. Vi morate znati da je državno odvjetništvo, dakle Općinsko državno odvjetništvo u Zagrebu koje je najveće državno odvjetništvo u ovoj zemlji, ja mislim da nemaju niti 50% posto popunjenosti i to su pitanja na koja zlata hrvoj ipak mora Odgovara, to su pitanja o kojima bi ona trebala kroz medije vrištati. Ona ne radi po tom pitanju ništa. Dobro, hoćete reći da politici nije u interesu da DORG bude u potpunosti kapacitiran jer bi se onda možda bolje i spretnije bavio i njihovim marifetlucima, da tako kažem? Naravno, Ili što je posljednje? Pos... Mislim, ne bavi se DORG i uskok samo... Komentirali smo Pitanje malo prije da, da, da živimo u vremenu osrednjosti, dakle u vremenu kada je osrednjost najbolja kvalifikacija za određene no. poslove, dakle da je, kada je nedostatak ambicije da se nešto promijeni, zapravo najbolja preporuka da taj posao dobiješ. I to je problem, dakle problem je što se ništa ne mijenja, što se ne radi sa ambicijom da se nešto promijeni, što se ne ide naprijed. Da, idemo sad još e, samo reći jednu stvar koja se tiče e, tog famoznog procesa software uh -huh. gdje Dorh i Uskok nisu našli elemente kaznenog dijela, a vidimo optužnicu Europske javne tužiteljice, sve poruke koje su izašle, uh -huh. kako su to Rimac i Žalac dogovarale, cijelu njihovu mrežu e, direktora, odnosno ravnatelja Državne komisije za javnu nabavu. Kako je to moguće da e, za DORH je to bilo ništa, a ovdje je, možda je Dork, slučaj. Možda je DORH shvatio da cijela zemlja tako funkcionira. Dakle, šalim se malo, ali u tome ima nekakve istine. DORH je tu nedvojbeno pogriješio, dakle, definitivno se tu radi o grešci. Međutim, nikada do kraja nije razjašnjeno čija je to odluka. I vidjeli smo zapravo jedan mini iz državnog odvjetništva na onoj tiskovnoj da, konferenciji tako, čuvenoj kad su Zlata Hrvoj Šipek Ivanja, i Vanja Marušić zapravo novinarima govorile svaka svoju priču i svaku svoju vezu događaja. Se, pogledavale se, ja sam tu Vanji Marušić ipak skloniji bio vjerovati. Sjećam se da, da ste i prije tako govorili o njoj, je. a i sad ste rekli da USKOK radi svoj posao, a DORH je očito... Hvatio neke poruke i u stvari rekli ste da Tako sa, mi se, ja sad tako mi se čini ja, dakle, nema na ambiciju tvrditi da sam uvijek u pravu, ali tako mi se kao nekom, ajmo reći, bliskom posmatraču cijele te situacije čini. A, gospodine Pavasoviću Viskoviću, puno hvala što ste hvala. bili u programu n